U nastavku panorame Zagrebačke županije odlazimo u osnovnu školu Stjepana Radića u Božjakovini. Jure Mišković, ravnatelj osnovne škole Stjepana Radića, na završetku školske godine oprostio se ne samo od učenika, već i od kolega, jer odlazi u mirovinu. U takvom trenutku nije jednostavno birati riječi za rastanak, jer je emocija puno. Osjećam se zadovoljno, ispunjeno, mislim da sam odradio sve ono što sam zamislio i čovjek odlazi, ja ću reći, završava svoj radni vijek sretno i zadovoljno, sretno što sam bio učitelj, što sam, imao priliku raditi u jednom ovakvom kolektivu gdje sam puno tijekom svih ovih godina utjecao na izbor toga kolektiva, jedan zdrava klima, zdrava atmosfera, jedan timski rad i normalno da onda čovjek odlazi zadovoljno sretan jer iza sebe ostavlja jednu zdravu klimu za onog ravnatelja kojeg smo već izabrali. Jure Mišković počeo je svoju prosvjetnu karijeru prije 40 godina u općini Gradec. Pa onda škola u Vrbovcu, pa iz Vrbovca Vrbovačka Dubrava, Farkaševac, škola u Dugom Selu. 90. godine dolazim ovdje u Božjakovinu, jednu novu školu, jednu novu sredinu, gdje sam do 2002. radio kao učitelj tjelesno-zdravstvene kulture, gdje sam nagrađen državnom nagradom u Splitu za svoj rad, a 2002. godine postajem ravnatelj ovdje u ovoj školi, gdje je nešto novo za mene bilo, jedan novi izazov. U tih 20 godina puno se toga dogodilo u osnovnoj školi, a za svoj rad Jure Mišković dobio je brojna priznanja. Jedno stiže uz Dan Zagrebačke županije, koja će u četvrtak Juri Miškoviću za njegov dugogodišnji rad dodijeliti povelju Zagrebačke županije. 2008. sam izabran za predsjednik ravnatelja Zagrebačke županije i član predsjedništva ravnatelja Hrvatske, član izvršnog odbora. Prije 3 godine dobivam nagradu Ivan Filipović, jedno najveće priznanje koje može dobiti učitelj koji radi u školi. Sigurno da je to jedan podstrek za sve ono što sam radio. Ja kažem da sam bio jedan servis za učitelje, za učenike, da osiguram što bolje i što kvalitetnije uvjete i mislim da škola ostaje iza nas sa izvanrednim uvjetima rada, uključeni u različite projekte, okupljali smo sve Radićevce, međunarodna suradnja škola, sa 7 škola surađujemo, sve su to škole izvan Hrvatske, sve su to škole gdje se uči hrvatski jezik, od Gradišća pa velim do Hrvata izvan domovine. Tako da smo jedna od, siguran sam, škola koja ima najviše takvih suradnja i gdje surađujemo u svim tim projektima koje na neki način i financijski podržava, a naš osnivač Zagrebačka županija, i njima se moram zahvaliti na izvanrednoj suradnji, kao i lokalnoj zajednici i bivšem načelniku pokojnom Željku Funteku, mislim teško mi je spominjati, a isto sada načelniku gospodinu Tihomiru Đurasu koji itekako ima razumijevanja za školu i za suradnju škole sa lokalnom zajednicom. Ne skrivajući ni u jednom trenutku svoje emocije, Jure Mišković na kraju kaže: Normalno čovjek odlazi, ali ja sam sretan i zadovoljan, malo ću se, što se kaže, malo odmoriti, pa ću onda vidjeti što dalje i kako dalje. Sigurno da ću i nastaviti dalje raditi sa djecom, jer ja inače volim djecu i normalno je da ću ostati u svojoj struci. Poštovani gledatelji OTV-a, bila je ovo naša posljednja panorama Zagrebačke županije prije godišnjih odmora. Želimo vam ugodan odmor i vidimo se ponovno u rujnu. A do tada, srdačan pozdrav!